Je li bilo dogovora s uredom predsjednika oko ravnatelja SOA-e da mu se nastavi mandat? Jer ste vi rekli da je bilo dogovora, u priopćenju predsjednika ispada da nije bilo dogovora. Prvo, važno je sagledati pristup hrvatske vlade, imenovanju ključnih ljudi na ljude u koji se nominiraju u toj zajedničkoj proceduri u kojoj sudjeluju vlada i predsjednik. Naime, mi smo danas, sukladno zakonskom roku, predložili generala Tihomira Kundida za načelnika glavnog stožera Hrvatske vojske, čovjeka kojeg dobro poznamo, hrvatskog branitelja, koji je trenutno na dužnosti zapovjednika Hrvatske kopnene vojske, i vjerujemo da on sa svojim kvalitetama i naravno sa svim ostalim najvišim časnicima Hrvatske vojske može odgovarati izazovima vremena u kojem se nalazimo. Naime, Vlada Republike Hrvatske itekako je svjesna promijenjenih globalnih sigurnosnih okolnosti u vremenu kada Rusija već 2 godine vodi brutalni agresivni rat protiv Ukrajine, u vremenu kada nakon terorističkog napada Hamasa na Izrael imamo rat na Bliskom istoku, u vremenu kada moramo voditi računa o stabilnosti jugoistoka Europe i u vremenu kada smo povećali proračun za hrvatsku vojsku u našim mandatima od nekadašnjih malo više od 500 milijuna eura godišnje na aktualnih 1 180 milijuna eura i na najveća ulaganja poput nabave višenamjenskih borbenih aviona, poput kupnje i donacija američkih za nove crne jastrebove, pa ćemo imati uskoro flotu od 12 Rafala i 12 crnih jastrebova, nezamisliva snaga hrvatskog ratnog zrakoplovstva samo nekoliko godina unazad kao primjer. A pritom smo našom velikom reformom plaća u državnim i javnim službama odlučili prošloga tjedna se i za povijesno povećanje plaća u hrvatskoj vojsci. Pokazali time respekt prema hrvatskom vojniku, prema hrvatskim časnicima, prema zaposlenicima Ministarstva obrane i na taj odgovoran način smo pristupili imenovanju novog načelnika glavnog stožera, pri čemu koristim ovu prigodu da se i zahvalim dosadašnjem načelniku gospodinu Hranju. Budući da u vremenskom razdoblju, dakle kraj veljače i početak svibnja, dolazili su kraju mandati i načelnika glavnog stožera i ravnatelja sigurnosno-obavještajne agencije, potpredsjednik Anušić koji obavio razgovor s predsjednikom je došao nakon tog sastanka sa vrlo jasnim razumijevanjem da kada je riječ o načelniku glavnog stožera, vrlo brzo postižemo suglasje o generalu Kundidu, a kada je riječ o sigurnosno-obavještajnoj agenciji, razumijevanje potpredsjednika Anušića i ministra obrane je bilo da je tu, što se tiče imenovanja i nastavka mandata gospodina Markića, izražena načelna spremnost. Prema tome, što se nas tiče, to razumijevanje bilo je i temelj donošenja ovih odluka i mi ćemo kao vlada na tome ustrajati. Ja nisam primijetio do sada, a gospodin Markić je na dužnosti skoro 8 godina, da je postojao neki problem u funkcioniranju SOA-e, niti da je bio artikuliran od strane predsjednika Republike do sada. Problem se pojavio nedavno u proceduri za koju predsjednik uopće nije nadležan, a to je proces imenovanja glavnog državnog odvjetnika, gdje očito on iz ove komunikacije koja je danas puštena u medije izražava neke rezerve i tako dalje. Što se tiče njegove uloge u imenovanju glavnog državnog odvjetnika, ona ne postoji. Dakle, ni na jedan način u kontekstu zakonskih odredbi on nema tu nikakvu zadaću. Što se tiče nekakvih otvorenih pitanja, ona se mogu jedino vezati za vrijeme kada on bio premijer i kada je njegov savjetnik danas za nacionalnu sigurnost bio šef SOA-e. Sigurno ne na aktualno i današnje vrijeme. I to je što se tiče nas priča sasvim jasno.